Ovako za sada već izgleda dio ulice Branka Radičevića kod križanja s Krstovom. Drveće je uoči radova velikim dijelom uklonjeno, uskoro stižu strojevi jer praćenja, sondiranja i mjerenja pokazala su da na ovom potezu stanje, pa ni usluga, više nije održiva sa dotrajalom infrastrukturom. Nalazimo se u ulici Branka Radičevića gdje vodovod Osijek uskoro kreće sa radovima na rekonstrukciji vodoopskrbne mreže i sustava odvodnje. Naime, do ovih radova došlo je ponajprije najviše iz razloga zato što smo imali učestale lomove na našoj mreži i odlučili smo se rekonstruirati sustav odvodnje i vodovodne mreže. Trenutno se nabavljaju materijali, a kraj mjeseca onda počinju i prvi iskopi. Sanirat će se 322 metra kanalizacijske mreže i 601 metar vodoopskrbne mreže. Zašto 601 metar? Zato što je vodoopskrbna mreža ide sa jedne i sa druge strane ulice. Također što je bitno napomenuti, znači stari cjevovod koji je betonski i odljevanog željeza, on će biti zamijenjen sa novim materijalima od GRP i PHD materijala. Vrijednost radova je 596.000 eura. Izvoditi će ih jedna osječka tvrtka. Da bi se očuvala kakva takva prohodnost ovim potezima, radovi će biti izvođeni u dvije faze. Radovi su podijeljeni u dvije etape. Prvo će se izvoditi radovi od Crkvene ulice do Krstove ulice. Nakon što završimo s time, nastavljamo od Krstove ulice pa do Trga bana Josipa Jelačića. I ono što je još bitno napomenuti, da pozred kada zamijenimo svoj cjevovod, napravit ćemo sve nove priključke kako vodovodne, tako i kanalizacijske i ugradit će se brojila koja imaju mogućnost daljinskog očitavanja. Dakako, po završetku radova, grad Osijek će osigurati uređenje svih nogostupa, kolnika, parkirališta i sadnju novog drveća. Izbor kultivara donesen je na temelju praćenja klimatskih prilika, kao i lošeg stanja zatečenih stabala koja su, ovisno o sorti, sve manje otporna, posebno na suše i vrelinu betona. Ustanovili smo da većina stabala, to su bile u pitanju breze, u manjini lipe i javori, su stvarno bili u lošem stanju. Naime, bilo je i velikih šupljina, kada smo ih poslušali, bilo je velikih popuštanja pri samom žilištu. Posadit ćemo preko 100 novih stabala stablom budućnosti, koje su tako sad prozvali, a to je jedan kultivar javora klena, Elstrik, koji u biti je namijenjen posebno za aleje. Ovim vodovodu uvrštava, dakle, u kartu svojih radova još jedno radilište. Ona u okviru projekta Osijek 4 idu svojim tokom. Što se tiče vodoopskrbne mreže i odvodnje, ona je u Osijeku i ovom prilikom ocijenjena stabilnom i uz minimalne gubitke. A što se tiče gubitaka, grad Osijek, odnosno vodovod Osijek, ima izrazito dobru situaciju. Što se toga tiče, mi imamo gubitke ispod 25%. I kada dolazimo, naravno, kada se dogodi nekakav proboj ili kada nekakav kvar, lom, naše službe dežurne izlaze promptno i te nedostatke, odnosno otklanjamo sve kvarove, tako da ti gubici nisu onda veliki. A zbog svih radova koji će unaprijediti uslugu i kvalitetu sustava iz vodovoda, mole građane i vozače za razumijevanje i strpljenje, uz njihovu najavu da će nastojati rokove za radove maksimalno ispoštivati.